Već od ranih večernjih sati slijevale su se kolone obožavatelja po bijelom satenskom sagu posutom laticama crvenih ruža u susret neponovljivom glazbenom šovu kakav može stvoriti samo vječni Oliver. Kada se na pozornicu popeo njegov vjerni orkestar riječkog HNK Ivana Plemenitog Zajca, pojavio se i on, veliki Oliver, da bi sa raspjevanom ljetnom pozornicom proveo nezaboravnu večer. Na ovu lipu, prekrasnu pozornicu, ljetnu